Najprije bi ministar treba pojasniti kako se doveli Dubrovnik, to zaboravaju četnika Vučića koji je se u biti zrugao sa domovinskim ratom, koji ne negirao velikosrpsku agresiju i koji je se zrugao sa premijerom Plenkovićem, i to bi trebao objasniti jer i dalje postoji presitenzija od nekoga koji je napadao Hrvatsko, to je Aleksandar Vučić koji je bio u Glini sa četnikom Vučićem, huškao ljude, pa nekom to objasni. Naravno da očito je bilo tu, karte su bile ove zemljopisne koje su svojatale određene dijelove Hrvatske i sa mađarske strane. Međutim, ja mogu znati za sebe da sam hrvatski igrač, a pojašnjavati to šta je ministar Anušić htio reći, to neka on pojasni. Dobro, smatrate li vi da Sabor treba tražiti nakon ovakve rečenice pojašnjenja od ministra? Naravno da trebalo, naravno da treba pojasniti. Ako smo mi ugroženi, trebalo znači vojsku na granicu, pa to je ono sad cijelo govorim vrime, a on je uvjeravao naroda da ja zazivam, ne znam šta. Znači samim tim on je potvrdio tezu koju ja govorim već ima dvi, tri godine. Gospodine...